Početak priprema, tek je prva utakmica, ali opet Rijeka Brinje 6-0, jedan dobar rezultat i dobra predstava riječkih nogometaša. Pa zadovoljni smo, znači s prvim i s drugim poluvremenom, znači sve ono što smo dogovorili smo odradili, znači normalno da je za prvu utakmicu bilo je nekih sitnih grešaka i toga, ali to ćemo ispravljati kroz treninge, naravno ima još vremena. Znači danas mi je bilo bitno, znači da daju sve od sebe što i jesu i bilo je clean sheet što je izuzetno bitan, znači odmah navika da ne primamo golove. Znači to će biti onaj primarni cilj ove godine da teško dobijemo golove, a zabit ćemo ga uvijek. Koliko je, odnosno kakav je plan sad u idućim danima što se tiče rasporeda treninga i obveze ekipe? Pa pošto smo ih ovaj tjedan dosta opteretili, znači sutra jedan lakši trening, nedjelja slobodno, u ponedjeljak ujutro trening i nakon toga krećemo za Kranjsku Goru. Puno hvala, čestitke. Hvala. Thank you.